Tibetanski mastif pas je impresivni, masivni i izuzetno popularni zaštitnički nastrojeni kućni ljubimac koji obitelji diljem svijeta obožavaju, a i oni njih. Zašto? Kao i svaka pasmina, tibetanski mastif posjeduje svoje prednosti i nedostatke, a u ovom videu vidjet ćete i sve. Prije ne okrenemo svoj istom karakteristika, samo bih te da podijeliš ovaj video na društvenim mrežama te da se pretplatiš na kanal svih ljubitelja i ljubiteljica životinja. Slijedi pregled top 8 najvažnijih karakteristika tibetanski mastif pasmine pasa. Prva karakteristika, karakter. Karakteristike ovih pasa izvrsne su za sve ljubitelje životinja koji žele odanog, nezahtjevnog obiteljskog prijatelja i čuvara. Oni obožavaju svoju obitelj, ali nisu mali bezopasni kućni ljubimci. Što to znači? Tibetanski mastif psi su tvrdoglavi, uporni, poučeni, pametni, zaštitnički nastrojeni i predani zadatku. Dakle, ovi psi prijateljski su prema svima osim strancima, te definitivno zahtijevaju socijalizaciju u ranoj dobi. Ako ih priviknete na druge ljude, životinje, zvukove i mjesta, nećete imati problema s njima. Kako se tibetanski mastifi ponašaju prema djeci? Oni su prijateljski i zaštitnički psići koji obožavaju djecu i uvijek će dati sve od sebe da ih zaštite. S druge strane, zaštitnička nastrojenost i masivnost čini ih problematičnima za jako malu djecu. Zašto? Naime, djeca vrište i trče što uzbudi tibetanskog mastifa i onda krene grublja igra potjere što može završiti blagim ugrizima, rušenjem i percipiranjem opasnosti od druge strane djece. Dakle, ako nabavite ovog psa, uvijek nadgledajte kako se dijete odnosi prema psu i spriječite neželjene posljedice neprimjerenog ponašanja obje strane. Pas je često agresivan u situacijama kada pokazuje znakove dominacije, ga se grize za uši i rep, ga se povlači za uši i rep, spava i jede. Kako se ponašaju prema strancima? Iako se radi o zaštitnički nastrojenoj pasmini pasa, ovi psi nisu agresivni prema strancima, već se samo drže na distanci. Dakle, oni će biti nepovjerljivi, suzdržani i neće se bojati. Kako se ponašaju prema drugim psima? Oni su poznati kao psi koji vole dominirati i štititi druge. Dakle, naučite ga kako se ponašati prema drugim psima, mačkama i ostalim životinjama, te nećete imati nikakvih problema i voljet će suživot i prijateljstvo. Je li tibetanski mastif agresivan pas? Tibetanski mastif je zaštitnička pasmina pasa koja štiti svoju obitelj i sve one koje smatraju svojom obitelji, te su nepovjerljivi i sumnjičavi prema strancima. Oni su također izuzetno pametni i znaju procijeniti situaciju, te s agresijom reagiraju samo ako je to potrebno. Druga karakteristika, koliko dugo živi tibetanski mastif pas? Tibetanski mastifi žive 12 do 15 godina. Treća karakteristika, kako dresirati tibetanskog mastifa? Dresura tibetanskog mastifa za početnike nije lagana, a u jednom kada zadobijete poštovanje i povjerenje psa, tada je vrlo jednostavna. Ipak poslastice i pohvale kod njih neće paliti, te će tijekom dresure biti poslušni, a kasnije neće htjeti izvršiti naredbu i nemojte očekivati od njih nikada totalnu poslušnost. Naime, oni su pametni i ne zaboravljaju ono što su naučili, ali ipak primjenjuju znanje samo kada je to potrebno, a ne kada vi to želite. Uspješna dresura tibetanskih mastifa zahtjeva poznavanje tehnika dresure pasa, postupnost, upornost i dosljednost i autoritet i poštovanje. Četvrta karakteristika, briga. Ovi psi zahtijevaju srednju razinu aktivnosti, u pravilu su aktivni ujutro i predvečer, a ostatak dana štede energiju. S druge strane, potrebno ih je češljati jednom tjedno, te jednom na godinu kada se linjaju češće, obično kasno proljeće ili rano ljeti. Peta karakteristika, težina. Ženke tibetanskih mastifa teže 34 do 54 kg, a mužaci 41 do 68 kg. Šesta karakteristika, visina. Ženke tibetanskih mastifa visoke su 61 do 71 cm, a mužaci 66 do 76 cm. Sedma karakteristika, jesu li skloni bolestima? U pravilu radi se o zdravim psima, ali potrebno je pripaziti na znakove displazije kukova, laktova i anomalija na oku. I osma karakteristika, najbolja hrana za pse. Odabirom kvalitetne hrane za pse, vaš će psić biti zdrav i lijep. Također, tibetanski mastif pas je posebni jer jede samo kada je gladan, nije sklon prejedanju i često preskače obroke. Kada su ovi psi dobar izbor za vas? Tibetanski mastif psi su dobar izbor ako tražite obiteljskog psa čuvara, psa za djecu, psa za zaštitu stoke, mirnog psa koji je aktivan ujutro i predvečer. Tibetanski mastif psi nisu dobar izbor ako želite psa koji ne zahtijeva pažnju, je kućni pas i je prijateljski nastrojen prema svima.
Dakle, ukratko, radi se o impresivnom, predanom, zaštitnički nastrojenom, nezahtjevnom, izuzetno odanom obiteljskom psu čuvaru. Ako znaš za još neke karakteristike koje sam propustio u videu, imaš sugestije ili dodatne informacije, svakako ostavi komentar ispod videa. I na kraju, ako ti se video svidio, još jednom te pozvam da podijeliš video sa svim prijateljima i prijateljicama na Facebooku i drugim društvenim mrežama, te da lajkaš video i pretplatiš se na kanal svih ljubitelja i ljubiteljica životinja. Želiš vidjeti više? U opisu sam pripremio linka na top 10 najodanijih, najpametnijih, najubojitijih, najljepših, najmanjih pasmina pasa na svijetu i još mnogo više. Sačuvajmo naše kućne ljubimce zdravima i veselima, lijep pozdrav!